Uobičajen odlazak na spavanje, ali zaista nije uobičajena noć. Otišao sam na spavanje kao i svake druge noći. Međutim, sanjao sam san koji je bio uzrokom da promijenim svoj život. Pripovijeda mladić koji je sanjao sudnji dan. Zamislite, sanjao sudnji dan i to je uistinu bilo veliko upozorenje ovom mladiću. Uobičajeno je otišao na spavanje, legao, a kada je počeo sanjati taj san, osjećao se jako ružno. Kaže, sanjao sam nešto poput velike, ogromne, vatrene kugle koja spada s neba na zemlju. Osjetio sam veliki strah. Počeo sam da tražim pomoć, trčeći po zemlji, tražeći pomagače, ali nisam našao nikoga ko bi me mogao bilo šta pomoći. Tražio sam neki izlaz. Tražio sam bilo kakvu pomoć. Čuo sam glasnika koji je rekao da je to nastupanje sudnjega dana. To je prvi veliki njegov znak. Osjetio sam veliki strah. Nisam mogao da nađem nikakvu pomoć. Počeo sam razmišljati o svojim djelima koja sam činio. Nisam znao šta da radim. Odjednom sam čuo glasnika koji me doziva i kaže, a gdje si ti bio kada se namaz klanjao? A gdje si ti bio kada su u pitanju Allahove naredbe? Kako si se ponašao prema Allahovim zabranama, a sad tu plačeš? Plačeš zbog svojih djela, a kada su u pitanju Allahove naredbe i Allahove zabrane, bio si nemaran. Počeo sam da analiziram svoj život. Osjećao sam veliki strah. Nisam mogao ništa da promijenim. Apsolutno ništa nisam mogao učiniti. Jako sam uznemiren bio, jer sam znao da više apsolutno ništa u životu ne mogu promijeniti. Ništa više ne mogu popraviti. Odjednom sam osjetio da sam budan. Bilo je nestvarno da sam se probudio. Pitao sam se da li je to istina, da sam se uopće probudio. Zar je moguće da to što mi se desilo, da je to samo bio san? Sve mi je to izgledalo nestvarno. Ali zaista, provjeravao sam jesam li budan, da li je sve u redu. I shvatio sam da sam sanjao nastupanje sudnjega dana. Ali taj san uticao je na mene da sam promijenio svoj život. Vratio sam se Allahu subhanahu wa ta'ala, jer me Allah dželle šanuhu upozorio na način da sam sanjao ovakav san. I osjetio sam u stvarnosti šta znači to kajanje u trenutku kad čovjek više ništa ne može promijeniti. Osjetio sam svu gorčinu tog kajanja i osjetio sam plač i shvatio da zaista ništa nisam mogao promijeniti. I kajanje toga dana apsolutno neće biti ni od kakve koristi. Zaboravio sam spomenuti jedan detalj u toku tog sna. Poslije ovog plača uslijedila je prijetnja. Sad ćeš biti nagrađen, odnosno kažnjen za svoja djela. To me najviše pogodilo, jer sam tad shvatio da više apsolutno ništa promijeniti ne mogu. Poslije ovakvog sna, zaista je moj život bio ukrašen pokornošću uzvišenom Allahu. Shvatio sam da život trebam iskoristiti u pokornosti uzvišenom Allahu i ne dozvoliti da nas šeitan zavara.